A koliko si imala ljubavnika? I gdje si sve sa njima spavala? I što su ti govorili? I kako? Kako je bilo? Daj mi mira. Čuješ? Daj mi mira. Fučkam ti na tvoje fotografije spremljene u kutiji od cipela. Pisamca o vjernoj ljubavi sakrivena po manžetnama i u policama pod rubljem. Prestani. Prestani. Idi već. Kao nesnosnu muhu pratim očima tvoj lik po svim kutovima. Idi. Izleti kroz prozor. Nek te ponese propuh. Idi, nemam vremena. Moram se ispavati. Idi, rasplini se. Rastopi se negdje u toj narandžastoj lokvi pod svjetiljkom. Izgubi se među slovima ove glupe knjige što je čitam. Idi. Ne volim te. Ništa neću. Ništa te ne pitam. To me ne zanima. Fučkam ti na tvoje adrese i telefonske brojeve. I sjedi. I sjedi ću te voljeti. Koliko? Koliko si ih imala?